Pozdrav dragi gledatelji Koordinacije. Danas ću vam pokazati kako riješiti jedan od neugodnih problema u kući, a to su vlaga i plijesan po zidovima. Stoga krenimo, koji vam je alat i materijal potreban za rad. Trebat će vam jedan ručni strugač, sredstvo za skidanje plijesni i vlage, krpa, posuda sa ručnim valjkom, maska, zaštitne rukavice i termopremaz. Prije svega stavite zaštitu na sebi, obavezno rukavice i masku, jer gljivice su štetne. Uzeti strugač i provjeriti zidove da li su balončići neki na njima, na pukotine i sastrugat sve. Evo sljedeći korak, uzeli smo sprej protiv gljivica i plijesni, idemo ga nanijeti na površinu, izribat ćemo ga sa spužvicom i kasnije obrisati sa krpom. Evo, nakon što smo nanijeli, idemo samo pobrisati višak tu s krpom, tako da se gljivice maknu. Mnogi od vas se pitaju zašto se pojavljuje vlaga i plijesan po zidovima. Znači, dogodi vam se hladni most između stupova i zidova, jer nije dobro napravljena izolacija. I onda koristimo ovaj termopremaz koji šta radi? Zagrijava temperaturu na 5 stupnjeva da se ne događa više hladni most i da se ne događa vlaga i plijesan. Evo sljedeći korak, stavili smo termopremaz tu u posudu i idemo namazati cijelu površinu tako da nam se zagrije lijepo hladni most i da više ne dolazi do problema. Evo, nakon što smo pričekali da se osuši, idemo nanijeti drugu ruku. Evo, nakon što smo namazali dvije ruke, vidite da je promjena vidljiva. Trebate vidjeti jel imate neke rupe da ih pogletate i da kasnije pofarbate sve u bijelu boju, jer je ova termoizolacija pogodna za farbanje i gledanje. I za kraj, ovo vam je samo privremeno rješenje. Najbolje je riješiti glavni uzročnik problema, a to vam je izolacija. Nazovite izvođača stručnog za to i riješite si uzročnik problema. Vidimo se u sljedećoj epizodi.